sam trčao prije jedno 15 godina. U stvari, kad sam završio sa sportskom karijerom, onda da bi ostao u fizičkoj formi, onda sam počeo trčati. Moja okolina, pa primjećivali su oni da se ja bavim sportom i po seminarima i svakdje, uvijek sam imao patike sa sobom, uvijek sam išao trčati. Pa nije bilo teško pokrenuti, ona je prije već trčala, ali to je sad malo stavila u neko stanje mirovanja, nije trčala dugo i u stvari tu je vidjela priliku da ponovo se reaktivira. Samo trčanje kao sport je poprilično zdrav i trebalo je nešto da me pokrene. Već sam neko vrijeme mirovala i ovo je samo bio jedan dodatan motiv da bi nastavila sa onim što volim. Zašto sam se pokrenula sa ovom akcijom je bilo kada je došao mail da na kraju svega ovoga ipak stoji nekakav dobrotvorni rad, tako da s obzirom da volim trčanje nije bio nikakav problem se odlučiti na sam taj projekt. Evo, ja sam pokrenuo svoju kolegicu, a pozivam i druge da se pokrenu na trčanje, jer sigurno će se osjećati bolje i bit će puno više osmijeha u njihovim životima.